Hrvatsko narodno kazalište se već prije nekoliko dana zajedno sa brojnim evropskim teatrima i kulturnim institucijama pridružilo jednom programu, zapravo solidarnosti sa Ukrajinom u ovim teškim vremenima kada svjedočimo o patnji ukrajinskih naroda za tečajnim ratom koje nisu ni oni, a ni mi očekivali. Ovu večer smo organizirali razmišljajući o tome koliko su veze između Hrvatske i Ukrajine s jedne strane dugotrajne, plodonosne, a s druge strane u hrvatskoj javnosti, pa čak i kod nas koji se bavimo kulturom, koji stvaramo umjetnost, su toliko krhke jer koliko god smo mali, mi imamo potrebu sebe doživljavati puno većim. Upleten sam do posljednje niti u zelene vlasi kiše. Upleten je put koji vodi do očinske kuće, upletena je kuća koja se vidi na planini kao zelena ptica. Upleteno je stablo koje se pritihlo iznad puta. Život je kao kolibar. Netko stiže, netko odlazi. Poljupci i rane, zavežljaji kovčici. Riječi i fraze, sve istovremeno. Da će stogodišnji djedovi i bakice biti tako lijepi, kao sada pred infarktinci u cvati svojih 50. Kažu da će pronaći lijekove za astme. Ni zbog ljudi, ni zbog slave te šarene, kobrčave ja ne slažem. Pjesme svoje. Neće se ni za nju naći ljudi dobri, blagi. Majko moja, sudbo moja, Bože, Bože dragi. Imaju službeni stan, prozori gledaju na zatvorsko dvorište. Imaju bolesno dijete. I sve je kod njih kao i obično. U meni nema ni sudbine, ni volje. Ostala je samo nada. Nadam se da ću se ponovno vratiti u Ukrajinu.